Dakle, idemo. Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Jesu li roditelji koji žele cijepiti svoju djecu protiv COVID-19 neodgovorni roditelji? Pitanje koje se posebno u posljednje vrijeme jako često pojavljuje i u javnosti i u stručnim skupovima, a pogotovo među roditeljima. Tim povodom zatražili smo odgovor i u studio pozvali doktoricu Mariju Radonić. Dobro nam došli. Dobar tom. Pedijatricu i šeficu odjela pedijatrije u Dubrovačkoj općoj bolnici. Pa, doktorice Radonić, nedavno je organizirani prosvjed roditelja, to je zapravo pitanje jedno u nizu koje se pojavljuju sad u zadnje vrijeme, a rekla bih malo i gradira, da tako rečem, u ovih posljednjih godinu i nešto i po dana od kad smo se suočili sa ovom pandemijom. Ma, znate kako, ja bi se možda pošla jedan korak unatrag kad se govori o cijepljenju, jer nekad smo mi slovili kao jedna županija, odnosno jedna sredina sa najmanjim stupnjem procijepljenosti djece i često nas se na tu temu prozivalo. Znači, 2018. mi smo imali jednu manju epidemiju ospica, nešto malo manje od 20 tak ljudi, uglavnom su to bili odrasli. Točno 50 godina nakon što je cijepljenje protiv ospica bilo u ondašnjoj državi, a tadašnjoj Republici Hrvatskoj, uvedeno kao obavezno cijepljenje. Procijepljenost je bila negdje oko 56%, a za ospice, da biste bili zaštićeni, populacija u kojoj živite mora imati procijepljenost preko 95%. Onda nam se dogodilo, u Hrvatskoj je tada procijepljenost bila nekih 89%. I što se dogodilo? U sljedeća 3 mjeseca i spontano i određenim mjerama procijepljenost djece došla je na 92%, a u cijeloj Hrvatskoj na 93%. Znači, jedan incident, jedna prijetnja i strah od bolesti su roditeljima učinili da dovedu cijepiti svoju djecu. Iz toga se da zaključiti da nisu to ljudi koji su bili protiv cijepljenja, nego su oni jednostavno bili kolebljivi. I trebala je jedna situacija se dogoditi da bi ih potakla da cijepe svoju djecu. A pitanje cijepljenja, odnosno stava da se ne cijepi, to nije samo pitanje stava da ne cijepiš dijete. To uključuje određeni način života, stav prema mnogim drugim stvarima i tu vi zapravo ne možete napraviti ništa. I pitanje je li i etično nekoga prisiljavati na nešto što on jednostavno ne želi. Jer nek se svak stavi u svoju kožu. Ali za ove ljude koji su kolebljivi, koji su svakodnevno izloženi raznim dezinformacijama, to je sigurno nešto što zahtijeva posebnu pažnju i nas kao zdravstvenih djelatnika, naš poseban interes da tim ljudima stvari pokažemo onakvima kakve oni jesu. A evo, nekad vam se dogodi da stvarno takva jedna incidentna situacija i strah od bolesti, znači ta emocija je puno veća i puno će prije natjerati ljude da se cijepe i sami, odnosno da cijepe svoju djecu, nego što će tisuće naših argumenata i citata iz literature. Znači, to je jedna vrlo fina komunikacija i vrlo osjetljiva kad se o tim stvarima radi, jer pitanje cijepljenja nije to samo pitanje medicinsko. Ono je moralno i etičko i političko i vi unutar svega toga morate funkcionirati i donositi pametne odluke. Da, roditelji zahtijevaju zapravo pokretanje stručne rasprave o tome treba li cijepiti djecu protiv COVID-19. Mislite li da su oni u pravu da su te stručne rasprave već negdje obavljene kad se išlo sa ovim prijedlogom zapravo da se djeca od 12. godine, ako sam dobro upoznata, zapravo cijepe protiv COVID-19? Čujte, cijela epidemija traje nepune 2 godine. Mi svi o tome jako puno znamo i jako malo znamo. Puno je literature napisane, puno je pročitane i sigurno mjerodavne institucije u svakoj zemlji prema svojoj situaciji donose odluke. Vi ne možete imati iste odluke za svaku zemlju na kugli zemaljskoj. Mislim, svjetska zdravstvena, i što se sad znači stručni sastanci? Što je rekla svjetska zdravstvena? Oni su rekli da oni startno ne forsiraju cijepljenje djece. Zašto?
Zato što imate jako puno stanovnika na kugli zemaljskoj koji spadaju u prioritetne skupine, počevši od zdravstvenih radnika do bolesnih, odnosno kronično bolesnih starih osoba iznad 65 godina. Naravno da su oni za svjetsku zdravstvenu prioritet u cijepljenju. S druge strane, od ukupnog broja prijavljenih bolesnih u svijetu na djecu otpada između 1 do 5%. Jedino u zemljama koje su mlade populacije, kao što je u Aziji, Pakistan, slične zemlje, gdje ima više mladih i više male djece, tu je negdje prijavljenih do 7%. Kad pogledate koliko djeca i na koji način oboljevaju, 50 do 55% djece su zapravo asimptomatski i imaju vrlo, ili imaju vrlo, vrlo blagu bolest. Druga grupa od nekakvih 40% su oni koji imaju umjereno tešku bolest. Tu spadaju djeca sa teškim kroničnim bolestima i unatraške se vidjelo da su vrlo često tu zastupljeni asmatičari, ali opet ne u svim sredinama. I imate 5, odnosno tek 1% djece koja su imala COVID imali tešku bolest. E sad, koji su to? Vrlo lijepo je neki dan doktorica Petica rekla da COVID, odnosno SARS-CoV virus, niti je samo akutna, niti je samo respiratorna bolest. Iako severe acute respiratory upravo to nosi u svom imenu. I jedna od takvih bolesti je MIS C, odnosno višestruki upalni sindrom kod djece. E sad, što je višestruki upalni sindrom koji potencijalno nosi rizik od smrtnog ishoda? Znači, to je nešto što je bolest koja je slična netipičnom Kawasakijevom sindromu, znači bolest karakterizirana visokom temperaturom, nizom drugih simptoma i smetnji, ali u konačnosti se, nažalost, može umrijeti od mikroaneurizmatskih promjena na koronarnim krvnim žilama. Znači, ne od bolesti pluća, nego od bolesti jednog skroz drugog organskog sustava. A sad, kolika je smrtnost? Kad pogledate po literaturi, smrtnost je manje od 2 na milion oboljele djece. A kad pogledate ukupan udio od COVID-a u odnosu na opću smrtnost, onda je to ispod 0,5%. I sad vi tu imate različite, teško je tu odluku zapravo donijeti. Imate na jednoj strani populaciju ljudi u cijelom svijetu, gdje je Afrika, gdje je dijelovi Amerike, gdje je Azija, gdje niko od ovih ugroženih nije cijepljen, i imate djecu koja imaju relativno blagi oblik bolesti i imaju mali rizik od smrti. Tragedija je bilo kad, u bilo kojoj situaciji, da neko dijete umre. Jel? Ali to je statistika, da, to ali, su brojevi. Da, ali sad se u stvari javlja pitanje zbog čega onda cijepiti djecu? E, javlja se. Vi imate, djeca su kolateralne žrtve COVID pandemije. Ono što je osnovno pravo, njihovo pravo na igru i pravo na edukaciju. Niti su mogli ići u vrtiće, niti su mogli ići u škole. Škola na daljinu se pokazala kao jako loš izbor. Jako loš izbor. Mi smo u našoj maloj sredini svjedočili da je među adolescentima porast depresije, odnosno depresivnog ponašanja, suicidalnog ponašanja, daleko veća upotreba droge, daleko veća upotreba alkohola. I to je, kažem, mi smo se na svom primjeru osvjedočili ono o čemu se u svijetu piše. To je, znači, pitanje sveukupnog zdravlja i dobrobiti djece. Jer ako se ne cijepe, svjedočili smo kako je to prošlu školsku godinu izgledalo. A opet, na globalnoj razini imate drugu situaciju. Jeli, to je da mi alternative cijepljenju nemamo. Da. Nema lijeka. Da. Nema lijeka. I ja se zalažem, i to je jako dobro da je odluka o cijepljenju pitanje izbora roditelja. Međutim, vi morate imati jako osviještenu populaciju da oni mogu donositi tako značajne samostalne odluke. I samostalne velike odluke. Jer to se ne tiče samo zdravlja njihovog djeteta, nego se tiče u konačnosti zdravlja svih nas. E sad, što je, stalno se govori o toj općem imunitetu zajednice. E sad, što god je manje procijepljenosti, to je virus narazljiviji. I on mutira.
na maloj razini procijepljenosti potrebno vam je najprije bilo 50% procijepljenosti, pa onda bilo s novim virusima 60%, pa s novim mutacijama 70%. Već smo sad s delta varijantom došli negdje da se priča od 80% do 90%. Znači ono naše startno od 70%, već nas je virus pretekao. Znači, jako je pitanje odluke. Hoćemo li se cijepiti ili nećemo cijepiti djecu, jako je složeno i multifaktorijalno i ne može biti obrazac isti za svaku pojedinu zemlju. Roditelji su definitivno zbunjeni činjenicom što i među liječnicima i znanstvenicima postoji dio njih koji nisu pobornici, dakle, cijepljenja te djece, i često se spominje da je zapravo riječ o eksperimentalnom cjepivu, te da mi nemamo zapravo prave pokazatelje što unošenje tih cjepiva u dječji organizam može proizvesti za godinu, dvije, pet. A čujte, to je pitanje svih. Uvijek kad govorite o cijepljenju, uvijek se postavlja to pitanje i nikad u poznatoj medicinskoj literaturi nije bilo jasnog i nedvojbenog zaključka. Mislim da je neko cijepivo nekome prouzrokovalo bolest. To se sve može pratiti paralelno. Vi ne umirete od zaraznih bolesti, naravno da se svijet mora umirati od nekih drugih bolesti. A je li to jedno s drugim u vezi? Bog će znati. Tako se kompletno to isto pitanje postavlja uz ovo cjepivo i postavit će se u svako novo cjepivo. Tako da teško je, ali čim, mislim, to da su se počele cijepiti djeca od 12 do 15 i da je Pfizerovo cjepivo sad u Americi u fazi ispitivanja za dobne skupine ispod 12 godina, to samo govori o sigurnosti toga cjepiva. Jer su sva cjepiva koja su data na upotrebu kod djece daleko podliježu strožim provjerama nego što je to izvan te dobne granice od 18 godina. I ja mislim da je upravo to jedan argument za sve ove kolebljive da se počnu cijepiti, a ne da je to eksperiment sa djecom. Je li zapravo vama su dostupne te i stručne studije i na svjetskoj razini i slično? Je li zapravo to cjepivo, sami ste rekli da nemamo izbora, jer to je to. A je li to zapravo jednostavno iz činjenice što je svijet suočen s problemom kojemu ne nazire kraj? Mislim, kako znanstvena, stručna, medicinska zajednica zapravo ima li nekakvih, ne znam, naznaka da bi to u neko dogledno vrijeme taj virus mogao umrijeti ili nestati ili slično? Pa znate što, ja mislim da sve ovo što se nama događa nije ništa neobično. Svijet takve pandemije pozna otkad je svijet. Jel? Samo što smo se mi jako uljuljali u tu svemogućnost običnog čovjeka, da možemo svemu doskočiti, da smo mi spremni na svaku borbu, ali očito na borbu sa prirodom nismo. I sad imamo jedno moćno oružje u ruci, boriti se protiv pandemije, i to je cjepivo. I ja mislim da to jednostavno moramo iskoristiti, jer ulog je veliki. To nije pitanje samo jedne zemlje i jedne zajednice, pitanje je cijeloga svijeta. I ako su znanstvenici svi suglasni s tim da je to jedini način u ovom trenutku kako ćemo se protiv toga boriti, onda iz te pozicije jedne solidarnosti se čovjek nekako referira i na to cijepljenje djece. Najavljeno je čak možda da će dogodine cijeli razredi u stvari biti cijepljeni, što je isto djelomično diglo javnost na noge. To je u skladu sa onim što ste rekli, zapravo da će to možda postati obvezno cijepivo kao i sva ova što današnja djeca primaju. Pitanje je kako će se stvari u budućnosti razvijati. Mi smo prije cjepiva, recimo malo prije sam spomenula ospice, to su bili veliki brojevi bolesnih i veliki brojevi preminulih, a danas to su sporadični slučajevi uz uvjet visoke procijepljenosti, a smrtnost niti ne bilježimo. Tako da, hoće li ili neće to postati obavezno cijepivo, to mi je vrlo teško odgovoriti, ali kažem, život mora ići dalje i živjeti, ne mora se, ali svi smo, da bi s tom željom, pa nikoga čovjek ne čuje, ne vidi, da ne kaže ajme kad ćemo se vratiti na stari način života.
Tako da, koliko je nama to želje da možemo roditi, stvarati, zarađivati i osiguravati budućnost djeci, toliko je djeci pravo da se mogu školovati. Uh-huh. Adekvatno i na pravi način. Uh-huh. Jer evo, mi smo sad u prilici razgovarati s roditeljima i s djecom. Ja nekako imam tu veliku ambulantu za respiratorne bolesti. Svakodnevno se o tome razgovaram s roditeljima. Ma ja nisam još vidjela ni jednog roditelja kolebljivog. Oni su svi samo pitali da bi im ja potvrdila da je dobro da idu cijepiti svoju djecu. Naravno, ne dolaze k meni zdravi. To su uglavnom djeca koji su asmatičari, neke kronične plućne bolesti. Tako, ja već imam djece koji su bili 17-18 godina, koji su teško bolesni, koji su roditelji cijepili. Da, već da, koliko cijepili. Imamo, to znam, u nas u gradu imate li otprilike neku brojku, možda sa iskustvo vaše sa odjela, koliko je djece cijepljeno? I koje su to bolesti zapravo? Znate kako, to vam je bilo kad pneumokokno cijepivo recimo nije bilo u kalendaru obveznog cijepljenja. Ono je u kalendar ušlo posljednje 2 godine. E onda ste imali djecu sa ponavljajućim upalama uha. I onda su roditelji pitali ima li ovome lijeka ili da mi samo više ne možemo djetetu davati te silne antibiotike, pa on svaki mjesec dana je na nekom antibiotiku. I onda se naravno pojavilo, prije njega je bilo cjepivo za hemofilus influence koje je ušlo u 5.1, a sad je protiv pneumokoka ušlo u cjepivo 6.1. I ja moram reći da otkad imamo takva cjepiva, mi više nemamo zapravo djece gnojnih meningitisa. To su bili glavni, uz meningokoka, glavni uzročnici gnojnog meningitisa u djeci, streptokok pneumonije i hemofilus influence. Mislim, toga više nema. A ovo stvarno, to su rijetke bolesti. Imate jedan ili dva puta godišnje jedno dijete, ali djece sa ponavljajućim upalama uha, to je veliki broj te djece. I od kad se oni cijepe, vi vidite, na tim roditeljima jednostavno su počinuli. Jer imaš jedno sredstvo koje će ti zamijeniti lijek. Tako da je to, a u pitanje virusnih zaraznih bolesti kao što su ospice, to je onda opet drugo pitanje. Ovdje vidiš neposredni učinak vrlo brzo. A ovo je da su jednostavno mladi roditelji više ne poznaju te bolesti jer ih ne cirkuliraju i nema ih. Da, da. Spomenuli smo, u opticaju je nekoliko vrsta cjepiva. Djeci se preporučuje Pfizer. Tako je. I jedino iskustvo s njime u Sjedinjenim Američkim Državama. U Velikoj Britaniji i u Njemačkoj su velike sad rasprave o tome da hoće li ili neće cijepiti, ali kažem iz ovog razloga i temeljno se referiraju svi na to da se postigne visoka procijepljenost u kratkom roku svih ugroženih. I onda će se, ali nitko ne dovodi u pitanje sigurnost cijepiva. Dok se u Americi mahom cijepe i ove dobne skupine iznad 12 godina. Do 12 nemamo praksu, čak niti teže oboljele djece ili? Pa ne, u pisanim preporukama ne. Aha. U pisanim preporukama koliko sam ja zadnje čitala još uvijek. Ukoliko bi odrasli uspjeli postići tu visoku procijepljenost, bi li se onda počelo možda malo manje razmišljati, razgovarati o cjepivu i cijepljenju djece? Teško je reći. Što bi da. Bilo, kad bi bilo. Jer djeca su prijenosnici. Mislim da je to i jedan... I tu je problem. Da. Evo sad kad čitate te studije iz Amerike i iz Kine, vi vidite zapravo da se djeca zaražavaju od kontakata unutar svoje obitelji. Znači, i ta postavka nije više tako neprikosnovena. Ali koje iskustvo vi imate u svijetu vezano uz zaštitu odrasle populacije koja je u riziku? A to je cijepljenje protiv gripe. I mi protiv gripe svake godine, već dugi niz godina, cijepimo djecu koja su kronično bolesna. A u svijetu nazalnim sprejem se cijepe protiv gripe sva zdrava djeca koja u svojoj obitelji imaju stare, teško bolesne ili braću i sestre sa isto tako teškim bolestima, imunokompromitirane primarno ili nastalo sekundarno zbog teških bolesti kada se liječi imunosupresivnom terapijom. Tako, nije sad samo COVID i cijepljenje protiv COVID-a bolest gdje se cijepi djecu da bi se zaštitilo i samo dijete, ali i nekoga drugoga iz uže obitelji. Znači, to je poznato za gripu. Jel? Cijepi se djeca iz onih obitelji u kojima ima tešku bolest. Kako je, spomenuli ste malo tinejdžere, kako je cijela ova zapravo situacija sa COVID-om, te izolacije, ta nastava
na daljinu. Pa evo, recimo, prvi razred se završili su neke generacije na daljinu i slično. Utjecala na mentalnu sliku zdravlja djece u našem gradu? To vam sigurno mogu reći jako loše, jer mi smo cijelu ovu zimu, možda do unatrag mjesec dana, imali relativno malu, sve kako se to sve mijenja, relativno malu popunjenost odjela i mali pritisak na našu hitnu ambulantu. Ono što mi sad vidimo kod male djece, djece dobi 2 godine, imamo epidemiju takozvanog RSV bronhiolitisa. Znači, to je jedan posebni respiratorni virus, karakterističan za djecu do dobi od godinu dana, i to je bila sezonska bolest. To su djeca bolovala negdje malo od Svetoga Nikole pa do Svetoga Vlaha. I to je bio, tada smo imali po 40 djece male na odjelu. Ove sezone nije bilo nikoga. E sad, od 1. maja mi svaki dan u dežurstvu primimo jedno dijete koje ima RSV bronhiolitis. To od kad ja radim, nikad nije bilo da tu patologiju imamo u ovo doba od godine. Na što to ukazuje? E, hajde ti sad znaj. Nešto, mislim, priroda je takva, ne možeš ti nju... Nepredvidljiva, u stvari. Ona ima svoje zakonitosti. E, to je što se tiče zaraznih bolesti, jer to su prenosive bolesti, jer RSV bronhiolitis je prenosi. I zapravo se i ti najmanji do dobi koji su rođeni iz 34 tjedna do 34 tjedna i koji su imaju neko teških bolesti, cijenotičnu srčanu grešku ili nešto, oni se cijepe cjepivom protiv RSV bronhiolitisa, koja je opet jedna posebna vrsta cjepiva, to su monoklonska protutijela, vrlo su skupo cjepiva i cijepe se samo u 4 velika centra, Zagreb, Rijeka, Split i Osijek. Znači, i to nam je ove godine isto tako pobjeglo, jer nas je zateklo. Došlo je u vrijeme kad nismo očekivali. Ali odgovor na vaše pitanje je o stanju mentalnog zdravlja. Kako je odjel bio poluprazan, ono koga smo mi najviše hospitalizirali, to su bila djeca koja smo liječili zajedno u konsultaciji sa psihijatrima. Zapravo oni su trebali psihijatrijsko liječenje, smještaj na odjelu za, ne mogu reći duševne bolesti, ali za mentalno zdravlje, uh-huh, kojega mi u Dubrovniku nemamo. Mi nemamo, to je jedan veliki problem. Mi se moramo prilagođavati, uh-huh, onome kako vrijeme donese. E sada, nismo imali tih nekih drugih bolesti, ali smo imali to. Jako puno adolescenata, ali čak i manje djece. I iz institucija koje su pod skrbi Centra za socijalni rad, kao što je naš dom Maslina, njihovih štićenika, ali i sve ostale djece iz cijele županije. I naša psihijatrija, nažalost, nema mogućnost hospitalizirati takvu djecu, a pedijatrija isto nije adekvatno mjesto, jer to nije bolest tijela, nego je to bolest čega jest. Jel? I to su poremećaji razvoja, suicidalni. U jednoj situaciji smo morali primiti, i bez obzira što ima 16 godina, morali smo primiti majku te mlade djevojke, jer nemamo mogućnost ni trajnog nadzora i neko je mora biti, mm-hmm, s tim djetetom da, mm-hmm, se ne dogodi problem. I to nije bio izolirani slučaj. Ja mislim da smo mi sigurno imali 10 takve djece, što nismo imali, to bi bilo ih 10 u 3 godine. Mm-hmm. Jesmo li kadrovski osposobljeni sa te strane da se zapravo pruži pravodobna i adekvatna pomoć takvoj djeci? Čujte, to vam je sve nategnuto. Mi, ovako, da pravo odgovorim na vaše pitanje, ne. Ne, nismo. Mm. I ne samo mi u Dubrovniku, nego mislim da je to problem nas općenito. Mm-hmm. Što se nama dogodilo? Mi smo ukinuli školsku medicinu. Da. Iz bivšeg tog sustava, to je, a bili smo na pragu i da se ukine pedijatrija u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. I te posljedice mi trpimo sada. 10 godina se nisu raspisivale specijalizacije iz pedijatrije, školske medicine niti ne znam. Liječnika, specijalista školske medicine zapravo više nemamo. I ta djeca su sa 7 godina moraju ići liječnicima obiteljske medicine, koji jesu za to školovani, ali je vama osim škole potrebno jedno životno i rodno iskustvo u rodu s tom djecom. Znači, na primarnoj razini oni nisu adekvatno, nema adekvatne skrbi. I onda vam je to ona situacija, spašava se ko može i kako može. Jel?
Sve više, čini mi se, mlađe djece treba zapravo skrb logopeda, psihologa i slično. Što se tu zapravo događa? Zbog čega je došlo do toga? Mali sam ja kapacitet da bi ja vama na to odgovorila. Ali mislim da je vama jasno. To su promijenjeni uvjeti, promijenjeni način života i sve više je roditelja gdje je samohrani jedan roditelj, sve više roditelja po cijeli Božji dan radi, više nema djeda i baka koji su tu na pripomoć i djeca su manje više u određenom broju okrenuta sama sebi. Jel? I ništa to nije od juče. Tako da na taj život obitelji i toga koji je do toga doveo, to ja mogu reći kao jedan obični građanin što ja vidim oko sebe i u svom susjedstvu. Ali ono što se tiče struke i onoga u čemu sam ja provela život, to je ono što je meni žao i što mi je teško. Mi smo jako tromi sustav i jako se sporo prilagođavamo situaciji kakva se nalazi u društvu. A čovjek kad ima problem, njega nije onda više briga kakva je bila politika prije 10 godina, a kakva je politika danas, on je došao doktoru i s pravom očekuje da mu neko pomogne kad ima problem. Ali vi ne možete pomagati amaterski lijepim riječima i svojom ljubažnošću. Vi možete pomoći ili znate ili ne znate. Znate, mi lijepim uspjehom, to je lijepo da je lijepo kad te neko lijepo primi i kad s tobom propriča, ali mi moramo znati kako pomoć stvari. Kako pomoć. Da ne se skrivati iza tako nečega. A takvog kadra, nažalost, nema. Pa kažem vam, naša kolegica Haljić, ona je jedini dječji psihijatar. Ja ne kažem da mi moramo imati 5 psihijatara u Dubrovniku da bi liječili djecu, ali mi moramo imati jedan odjel za adolescente, odnosno jedan dječji psihijatrijski odjel. Ali s time kubure i veći centri, i naša klinika u Splitu i svi odjeli pedijatrijski sekundarne zdravstvene zaštite u sličnim gradovima i sličnim bolnicama, ali to nije opravdanje, zato što i drugi nema, pa nemamo ni. Da, to nije nikako opravdanje. To je uvijek noćna mora i dežurnih. Da. Kad vam dođe jedno takvo dijete i onda gdje će? I kome? Je li zapravo za tu dječju psihijatriju pomankanje interesa samih liječnika ili se zapravo ne raspisuju specijalizacije? Mislim da nije to pitanje interesa liječnika. Iako se danas o tome puno govori za sve profile liječnika, međutim, nije, nego to jednostavno morate vi imati plan i program kako će se to u državi riješiti, jel? Pa tako i u Dubrovniku. Ne može to biti sad moja želja ili želja nekoga meni sličnoga, nego mora se znati da je to jedan rastući problem, a ova pandemija ga je sigurno potencirala i to će biti sigurno sve gore i gore. Ljudi su ostajali bez posla, u obiteljima su sigurno problemi na tu temu, tako da je stvarno to je jedan veliki problem. I to kad ste me pitali za cijepljenje, mislim, prirodno je da ideš u školu i prirodno tamo ne samo da učiš, u školu djeca idu zato što se druže, ostvarujete svoje socijalne kontakte i zapravo to je ona ljepša strana škole. Tako je. Zašto se stavi ruksak na ramene, gdje se u školu, oni su kompletno toga ostali lišeni. I sve svoje te frustracije su onda rješavali kako je ko mogo. Neko se snašao, neko i nije. I neko ga je vidio u tome da sebi prekrati život. I znate, to je ovako jednostavno pričati. Ali kad vi ispred vidite dijete koje se na to odluči i kojemu vi teško možete dokazati da to nije put, to da, to je jako teško. Mi ne smijemo zatvarati oči. To su veliki problemi. Da. To su veliki problemi. Da. Tako da je to apostrofirano upravo kad se priča o tom cijepljenju. Puno se ljudi na to referiraju, na mentalno zdravlje djece, jer su djeca zapravo lišo su prošla, odnosno ružna je riječ, ali su u odnosu na odrasle dobro prošle što se tiče same konkretne virusne bolesti izazvano sa SARS-CoV virusom. Ali cijena koju su platili u svom mentalnom zdravlju je zbog okolnosti, stvari i uvjeta života. Da. Dobro, evo samo još za kraj vas, doktorice, molim, dakle, roditelj u trenutku kad ima donijeti takvu odluku za svoje malodobno dijete, je li, i normalno je da ono donosi za njega te odluke,
Što bi zapravo trebalo u tom trenutku staviti na jednu stranu, što na drugu stranu? Kako odvagnuti i donijeti ispravnu zapravo odluku koga poslušati? Sama sam rekla, zbunjeni su, dio zajednice je za, dio je zajednice protiv. To ne dolazi protiv od nekih nestručnih krugova, nego i, opet kažem, iz nekih krugova koji su potkrijepljeni s onim DRSC i slično ispred svojih imena i prezimena. A znate kako, i to vam sve treba ići pod provjeru. Jako je puno ljudi koji su kao liječnici daju takve izjave i takve preporuke koje zadiru u osnovne postulate naše struke. Ja ne kažem da neko ne može promijeniti svoj stav i mišljenje dugo godina prakticirajući tradicionalnu medicinu. Ali onog trenutka kad u nju prestane vjerovati, onda slučaj bijeli mantel i kaže ja više nisam te vrste doktor, ja sam doktor alternativne ili koje već druge medicine i s te pozicije dijelim savjete. Znači, najveći, ja mislim, problem, i ja bih to čak nazvala i nekim možda čak i oštrijim imenom, ne možeš se kao liječnik potpisivati pod izjave koje rode više štete nego koristi, s tom ste rekli zbunjuju ljude. Jer relevantne institucije tipa epidemiološkog zavoda u svijetu, velikih bolnica, službenih institucija, svjetske zdravstvene, oni dileme su samo je li to moralno ići cijepiti ove koji neće tako teško oboliti u odnosu dok nije cijepljena cijela populacija koja je sa visokim rizikom. Niko ne dovodi u pitanje sigurnost cijepiva. Jedina kontraindikacija za cijepljenje je anafilaktička reakcija na nešto od toga. Ali to je tako mali broj ljudi općenito i mali broj ljudi. To govorimo u trenutku zapravo kad nema dovoljnih doza cijepiva za svih. Kad nema dovoljno, kao što nema. Uh-huh. I kao što neće ni biti. Uh-huh. Tako da se cijela ta priča, mislim, ono, okrenula naopako, nije zajednice protiv cijepljenja djece. Ne, nego to se morate gledati u jednom širokom kontekstu. Uh-huh. Ali konkretno u nas, ako dođe pitanje da se cijepe djeca, jer ima dovoljno cijepiva, ja ne vidim razloga zašto se djeca ne bi cijepili. Mm-hmm. Pogotovo djece sa kroničnim bolestima, danas ih u populaciji imate negdje od 16 do 20%. Mm-hmm. To je veliki broj. Da. Da, to je veliki broj djece. Dobro. Velika vam hvala na ovom razgovoru. Ja se nadam da smo mi roditeljima malo uspjeli smanjiti onaj upitnik iznad glave. Imalo bi onda smisla i što sam dolazila. Velika vam hvala još jedan put. Poštovani gledatelji, hvala što ste bili s nama. Ovo su bili naši ovoljetni posljednji susreti utorkom. Naša današnja gošća je bila doktorica Marija Radonić, šefica odjela pedijatrije u Dubrovačkoj općoj bolnici, i razgovarali smo o tome koliko su roditelji odgovorni u trenutku kada zapravo odlučuju o svojoj djeci i njihovom cijepljenju. Do jeseni srdačan pozdrav!